Pozdrav! Danas crtamo. Za današnji rad potrebni su nam tuš i pero, rupčići i glatki papir na kojem ćete crtati. Zaštitite površinu na kojoj ćete raditi. Pazite, tuš se gotovo i ne može oprati, nemojte otvarati tuš dok vam učitelj ili učiteljica to ne kažu. Sve stvari koje bi se mogle nehotično zaprljati tušem, pomaknite dalje od mjesta za kojim ćete raditi. Zaustavite video i pripremite se za rad. Podsjetimo se kako crtamo tušem i perom. Tušem crtamo na glatkoj strani papira. Pero umačemo u bočicu tuša ili tuš kapaljkom nanosimo na udubljenu stranu pera. Jačim pritiskom o papir pero ostavlja deblje linije, a slabijim pritiskom tanje linije. Promotrimo Zvijezdano nebo Vincenta van Gogha. Gdje se na crtežu vide skupljene, a gdje raspršene crte i točke. Uočimo različite teksture na površini drveta, oranica, šuma, oblaka i neba. Usporedimo kružnice oko zvijezda s valovima koji nastaju kad u vodu ubacimo kamenčiće. One su raspršene, dok su točke i crte na drvetu skupljene. Crte kojima stvaramo karakter, teksturu površine zovu se teksturne crte. Tekstura načinjena crtama i točkama naziva se crtačka tekstura. Tamnije boje na crtežu prikazujemo skupljenim, a svjetlije raspršenim crtama i točkama. Površine različitih materijala, njihove boje i mrlje možemo nacrtati na papiru crtačkim teksturama, upotrebljavajući crtači likovni pribor. Danas ćemo tušem i perom nacrtati kameleona i ispuniti ga crtačkim teksturama. Treba nacrtati velikog kameleona preko papira. Promotrimo kameleona. Proučimo oblik tijela, površinu tijela te šare na tijelu. Kako ćemo točkama i crtama dočarati njihovu površinu, boje i šare. Skupljene crtačke teksture, guste točke i crte, upotrijebit ćemo za tamnije boje, a raspršene, razmaknute crte i točke upotrijebit ćemo za svjetlije boje. Svatko će pronaći svoj način da crtačkim teksturama prikaže uzorke šara na kameleonu. Zaustavite video, svoj rad fotografirajte, fotografiju pošaljite svom učitelju ili učiteljici. Koji je bio današnji zadatak? Današnji zadatak bio je nacrtati kameleona i ispuniti ga crtačkim teksturama. Kako se zove likovna tehnika koju smo koristili? Zove se tuš. Tuš je crtačka tehnika. Čije su crtačke teksture najbogatije, s najviše pojedinosti? Odaberimo 2 crteža i opišimo njihove razlike. Jeste li zadovoljni svojim radom? Pokaži skupljene i raspršene crtačke teksture na umjetničkom djelu. Zaustavi video i razmisli. Skupljene crtačke teksture nastaju nizanjem gustih točaka i crta. Tamnije su u odnosu na raspršene, koje su razmaknute i svjetlije. Hvala na pozornosti i pozdrav!